Akademska zajednica okupila se danas na obilježavanju 70. obljetnice osnutka i djelovanja Zavoda za povijesne i društvene znanosti koji je osnovan 1945. godine na Sušaku pod imenom Jadranski institut. Znalo se da će postati diplomatski spor međunarodni oko Istre, dijela Dalmacija, Cresa Lošinja i tadašnje Rijeke. Tako da je već 1946. godine objavljen na francuskom jeziku knjige Kadastar nacional za ove krajeve. Radilo se o Pariškoj mirovnoj konferenciji koja je počela 1946. do 1947. I tako da ti su dokazi slani po svijetu da su zaista ovi krajevi jugoslavenski, odnosno zapravo hrvatski. Nakon sjedinjenja Rijeke s Hrvatskom i spajanja Sušaka i Rijeke, institut je kao radna jedinica uključen u sastav istoimenog instituta Akademije u Zagrebu. Zavod ubrzo postaje samostalna ustanova šireći svoju znanstveno-istraživačku djelatnost na cijelo područje sjevernog Jadrana, odnosno zapadne Hrvatske. Tome je posvetio svoje istraživanja u trima poljima humanističkih znanosti, ponajprije u povijesti, etnologiji, a u novije doba i u filološkim istraživanjima. Rezultate istraživanja djelatnici zavoda objavljuju u svojoj ediciji Problemi sjevernog Jadrana, te u svim hrvatskim edicijama i inozemnim časopisima. Misija Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti je uključivanje hrvatske znanosti u europske i svjetske tokove znanosti, te briga o hrvatskoj kulturnoj baštini i njezinoj afirmaciji. A njezin utjecaj u društvu je danas indirektan. To nigdje u svijetu se akademija ne bavi politikom. To je bilo vrlo loše, jer bi se to loše završilo u konačnosti. Akademija, dakle, mora biti referentno mjesto, odnosno jedan vrhovni autoritet ili jedan na neki način referentno mjesto gdje postoje stavovi koji su temeljeni na znanstvenim, stručnim i etičkim principima. Kako je istaknuto na akademiji, HAZU će se i dalje razvijati te doprinositi nacionalnoj znanosti.